Naravno, mi smo na samom početku posle rata dali akcenat na srpsko tržište, procijenili smo da je to tržište koje će prvo posjetiti Jahorinu I bili smo u pravu. A vrlo brzo su na Jahorinu došli I gosti sa hrvatskog I slovenačkog tržišta, tako da je trenutno Jahorina sigurno jedina destinacija u bivšoj Jugoslaviji gdje na jutarnjoj kafi možemo naći goste iz Ljubljane, Zagreba, Beograda I Podgorice kako na jednom šanku skupa piju jutarnju kafu.